Muzička zvijezda Aleksandra Prijović održala je prvi od pet zakazanih koncerata u Osijeku. Dvorana je bila puna do posljednjeg mjesta, a isto se očekuje i narednih dana, s obzirom da su karte rasprodane. Po završetku koncerta, Aleksandra je održala konferenciju za medije, gdje se osvrnula na aktuelne natpise da su joj nastupi u pojedinim mjestima Hrvatske, konkretno u Zadru, zabranjeni. Ja koliko sam vidjela izjavu, ne postoji nikakva zabrana. Mislim da je tu sve u redu i ovim putem pozdravljam gradonačelnika, iako je rekao da ne sluša ovu vrstu muzike. Ako se bude predomislio, dobrodošao je na koncert, poručila je Aleksandra Prijović.